Dobro večer. Dobro večer, Tarića. Kako ste, Mateo? Pa evo, sve bolje i bolje. Dječače u crvenim tenisicama, tko ste vi? Ja sam zaposlenik jedne turističke agencije. Bio sam tu prije 3 godine. Mogu bi se reći da je sada ovo povratak od pisanog. To ćemo još vidjeti kako će sve završiti. Dobro, sigurno dobro. Što još možemo saznati o Mateu? Pa, volim nogomet, isto kao i vi vjerojatno. Putujem i to su neki glavni hobi. Oženjeni, niste, isto kao i vi vjerojatno. Evo, vjerojatno minuta za vas. Vrijeme sad. Kojoj je državi Republika Dženova Versajskim ugovorom 1768. predala Korziku? Francuskoj. Točno. Što leti u latinskoj poslovici tempus fugit? Vrijeme. Točno. Koji je maskirani negativac iz Ratova zvijezda, otac Luka Skywalker? Darth Vader. Točno. Kojem je nogometnom klubu nadimak The Gunners? Arsenal. Točno. Koja je pjevačica s Gotijem otpjevala hit? Kimra. Točno. Na kojem je jezeru najveća luka i glavni grad Azerbajdžana? Kaspijskom. Točno. Koliko pari brkova ima riječna Grdosija Som? 6. 3. Koji je program Microsoft Office-a namijenjen za izradu prezentacija? PowerPoint. Točno. Koji se bivši premijer našao u skandalu nazvanom Rubygate? Berlusconi. Točno. Čije navodno ukazanje tematizira drugi cjelovečernji igrani film Vinka Brešana? Maršalova. U kojoj su... Kako glasi umanjenica riječi nebo, koja označava gornju površinu usne šupljine? Nepce. E, Nepce, izvan vremena. Ne znam što bi s ovim maršalom, ali evo, sad ćemo to konstatirati. 31.500 kuna je iznos koji ste osvojili. Svaka čast. Malo manje nego Ana i Slavica zajedno. Morana. Dobro večer, Mateo. Ćao, Morana. Vidim da ove 3 godine vidanja rana i oporavka su dobro provedene, jer ovo je bilo vatreno, samouvjereno. Što ste radili? Jeste kao, radim na sebi. Kao Rocky, onako trčali po stadionu, svinjske polovice sa likovima lovaca. Pogledao se jedno 300 potjera, pa sva nešto je zapamtio. E, mudro. A tko vas je izbacio prošli put? Prijatelj Dejan. Dejan? Eto ti prijatelja, da. Dobro, mogu konstatirati da samo raste forma ove ekipe, znači bit će vatromet u završnoj. Ja vjerujem da bi bila 10 da nije bilo malo oko maršala ove konfuzije, ali 31.500 super srednja, niža 10.000 kuna, viša 100.000 kuna. A ne. Ja kao ziheraš bi onako ziheraški rekla uzmi srednju i... A ko sam ja da budem protiv, slažem se. Morana baca sve veće i veće mamce, ali srednja ti je super. Hvala ekipa. Srednja je fenomenalna. A idemo na srednju i treba i to obraniti. Srednji iznos je 31.500 kuna, a za taj iznos nastavimo s potjerom. Mateo, sretno. Naravno, slijedi pitanje. Koji je bivši guverner Indijane, aktualni potpredsjednik SAD-a? A. Aaron Burr, B. Dan Quayle, C. Mike Pence. Mike Pence, odgovorili ste C, odgovor je točan. 4 koraka do završne, Morana odgovorila točno, ostala 3 koraka iza. Da, Quayle je bio, ja mislim, kod Busha. Aaron Burr isto, kod nekoga. Ne znam sad koga. Nećete vjerovati, slijedi još jedno pitanje. Koji je jedini u potpunosti sačuvani dio Eshilove trilogije o Prometeju? A. Okovani Prometej, B. Oslobođeni Prometej, C. Prometej Vatronoša. A. Okovani Prometej. Točan odgovor je A. 300 koraka do završne. Morana je odgovorila točno, ostala 3 koraka iza. Nema ništa za dodati. Ne. Idemo dalje. Kad smo već kod nogometa iz profila, sličite jako na golmana naše reprezentacije, Danijela Subašića. Krasno. Dobar dečko. Dobar, idemo, super. A još bolji golman. Eto, a i vi branite dobro ovu srednju. To ćemo još vidjeti. Pitanje. Na zastavi koje su države prikazane 3 tvrđave? Guaita, Česta i Montale. A Malte, B San Marino, C Vatikana. San Marina, B. Točan odgovor je B. San Marina. Evo vas 2 koračića da završnem.
Morana odgovorila točno, ostala tri koraka iza. Sve je jasno, nema se što dodati. Apsolutno, ma čim je česta, nije trebala ni ponuda. Čiju je osvetoljubivu majku u filmu Roberta Zemekisa glumila Angelina Jolie? A. Grendelovu, B. Kevinovu, C. Stiflerovu. Odgovorili ste A. Točan odgovor je A. Korak ste do završne, Mateo. Morana odgovorila B. Ostavila vam 4 koraka prednosti. I sada, bez želje za osvetom, samo za završnom potjerom, Mateo odgovara na ovo pitanje. Šteta što Dejan nije tu. Ne bi. Bez želje za osvetom. Bez želje. Koju englesku riječ u svom umjetničkom imenu krivo bilježi R&B glazbenik Abel Tesfaye? A. Century, B. Millennium, C. Weekend. Odgovorili ste C. Objasnite nam. Mislim da ima dva N ili dva D. Aha. Odgovor je točan. U završnu potjeru ide Mateo bez dva T. Neka ide, zaslužio je. Mateo, hvala. Vidimo se. Evo nas, moje dame i Mateo, u završnoj potjeri. 73.500 kuna možete podijeliti. Pobjegnete li našoj lovkinji? Tri koraka imate u startu prednosti, 2 minute, možemo. Vrijeme počinjemo sad. U kojem poredu selu živi Antun Tun? Slavica. 10. Točno. U kojoj se županiji nalaze općine Kumrovec i Veliko Trgovišće? Mateo. Krapinsko-Zagorska. Točno. Kako se zvao prvi američki predsjednik s prezimenom Roosevelt? Teodor. Slavica. Točno. Kojim latinizmom još nazivam vrtlarstvo? Slavica. Hortikultura. Točno. Koji je nekadašnji svjetski broj 3 potkraj 2015. postao trener Rodžera Federera? Mateo. Ivan Ljubičić. Točno. Na kojoj rijeci leži glavni grad Rusije? Mateo. Volgi. Moskvi. Koja se španjolska regija ponosi sardanom, plesom u obliku kola? Mateo. Andaluzija. Katalonija. Što se razvija iz cvijeta kritosa i menjača nakon oprašivanja i oplodnje? Sjeme. Prihvaćam. Koja je pjevačica supruga skladatelja Joška Banova? Zorica Konča. Točno. Koji je Titov brod nazvan po ptici iz reda šljukarica? Galeb. Točno. Koja općina Karlovačke županije u svom imenu ima najviše predstavničko tijelo u Hrvatskoj? Mateo. Generalski stol. Saborsko. Koji dio ruke ima tenar i hipotenar, a latinski mu je naziv palma manus? Lana. Točno. Gdje je veseo raspoloženi Ganimed radio kao vinotoča grčkih bogova? Na Olimpicu. Točno. Što možemo objaviti na Facebooku, ali i popraviti ili srozati na društvenoj ljestvici? Mateo. Status. Točno. Koji hrvatski nogometni prvoligaš na grbu ima godinu 1961? Mateo. Istra. Točno. Ličko mjesto Krasno, sjedište je kojeg nacionalnog parka? Mateo. Velebit. Sjevernog Velebita. Na kojem je otoku vođen crni rat između britanskih kolonizatora i australskih domorodaca? Osmaja. Izvan vremena. Jao, ekipo, što me namučiste. Cijelo vrijeme pokazujem ne preko imena odgovarati, ne Slavice, ne Ana. Mateo uglavnom nije. No dobro, zaboravimo. To učinak je bio jako dobar. 15 koraka ste ispred Morane. Morana, izvolite. Mateo, Slavice, Ana, kako ste igrali minutne na ploči, tako ste i sada. I očekivala sam to. Samo uvjereno, prilično dobro, malo tu i tamo koji kiksić. 15 je za trošlanu ekipu. Izvrsno. Vrlo granično. Preko granice, Morana, preko granice. Pa možda i da. Da. Možemo? Možda i ne. A vi ste sad u dobroj formi, nadam se da ćete tako i nastaviti. Pa potrudit ću se da ono zadnji put ne bude labuđi pjev, nego da se nastavi, ali ajde, ajmo vidjeti. Jesmo, Morana, možemo? Da. Vrijeme počinjemo sad. U kojem je gradu sjedište njemačkog Bundestaga? Berlinu. Točno. Kako prevodimo naslov filma Vittorie De Sica, Ladri di biciclete? Kraljevci bicikla. Točno.
Laboromanija ili ergomanija je neobuzdana i pretjerana volja za čin. Dalje. Stop. Za govorom. Za radom. A to mi je nepoznato. Dobro. Laboromanija ili... A laboro, ja čula labro. Dobro. A ne bi ni ovako. Što ste čuli? Labro. Labro. Dobro. Nastavljamo vrijeme. Sad. U pjesmi kojeg benda Mladen kaže Sonja ovo je Saša, Saša ovo je Sonja? The Beat Fleet. Točno. Po kojoj je životinji nazvan zaljevu koji utječe rijeka Rona? Love. Točno. Stari Grci su Pirenejski poluotok nazivali Iberija. Koje su ime za njega uveli Rimljani? Pirenejski, šta? Stop. Ne, skupih se. Aha. Rimski naziv za Pirenejski poluotok. Vaš odgovor je? Ne znam, reci. Vremena više nemamo. Iberski, Ana? Reci Iberski. Iberski. Morana, Hispanija. Aha, to. Okej. Okay. Molim tišinu, nastavljamo Moranino vrijeme. Sad. Po kojoj je kratici poznatija Britanska akademija filmske i televizijske umjetnosti? Dalje. Stop. Bafta. Ja išla razmišljati Adu, njihov Adu. Ma. Vratili smo vas korak unatrag, nastavljamo vrijeme. Sad. Čije su scenarije u filmove pretvarali Vinko Brešan, Krsto Papić i Veljko Bulajić? Analica. Stop. Papić, Brešan i Krsto Papić. Vaš odgovor je? Konzultacije prošle, Ana? Ivo Brešan. Ivo Brešan je točan odgovor. Pa da. Vratili smo Moranu korak unatrag, nastavljamo vrijeme. Sad. Koji je njemački naziv za austrijsku saveznu zemlju Gradišće? Burgenland. Točno. Kojim se rokeru iz kluba 27 pripisuju riječi bolje izgorjeti nego izblijedjeti? Morrison. Stop. Kurt Cobain. Moranu vraćamo korak unatrag, nastavljamo vrijeme. Sad. U kojoj je državi 20. godina 20. stoljeća čvrstom rukom vladao Jozef Pilsudski? Poljska. Točno. Kako se naziva središnji i najstariji toranj unutar slavnog londonskog Towera, danas muzej? Stop. A, ne, brljaj. Sigurno? Središnji toranj unutar Big Bena. Ekipo, predugo razmišljate. Što si rekao? London Tower. Bijeli toranj, White Tower. Nastavljamo vrijeme. Sad. Koji si je grecizam sinonim za simfonijski orkestar? Filharmonija. Točno. U kojem je sportu vladao Lisi ako osvojio zlatnu medalju na olimpijskim? Točno. U središtu kojeg su književnog kruga bili članovi obitelji Zrinski i Frankopan? Ozaljski. Točno. Kojeg je kontinenta najdublja točka slano jezero Asal na 157 metara ispod... Južna Amerika. Stop. Ispod morske površine. Reci Australija. Australija. Afrike. Nastavljamo Moranino vrijeme. Sad. Kako se zove zaklonjeno mjesto u kojem medvjedi borave i provode zimu? Točno. S kojim ljekovitom biljkom ime dijeli sestra Jaglenca iz priče iz davnine? Rutica. Točno. Koju je kombinaciju fitnessa i plesa osmislio kolumbijac Alberto Beto Perez? Zumba. Rekli ste. Pa znam. Prepišite. Odgovor je točan. Predajte loptu. Ekipo, čestite. Evo vidite, čim imamo dvije dame u ekipi, kako je sve živnulo nekako. Ana, kao kapetanici, čestitke iskrene. Hvala lijepa, čestitke svima. Slavice, pa vi nam više nećete doći u potjeru. Smišljajte brzo novi kviz. Evo. Ma ne. Mateo? A ovo je šov. To je sve. Ovo je ostvarenje sna. Neka, super. Pa barem jednog malog sna. Morana? Čestitam, zasluženo, drago mi je što sam nekima ostvarila snove. Jaki ste bili, ja sam se brzo pogubila, ova vraćanja su me uništila, te vlastite krive interpretacije dobro pročitanih pitanja. I ništa, pogubiš se malo i ovakva ekipa te pojede za doručak, odnosno večeru. Biće drugi put. Biće. Neće biti labuđi pjevanih 16, dok hoće mi prošli put.